Reći ću vam zašto niste zaradili novac na prošloj kripto istrazi, a onda se bacamo na ovu istragu. Ovo je razlog zašto mnogi od vas nisu uzeli novce. Prošli video koji sam objavio, kripto istragu, velike vijesti, u prvih dvije minute vas 40% izašli ste iz videa, nakon tri minute manje od 50% vas je bilo, u, bilo u videu, kraj videa je dočekalo vas 26-27%. Znači, Mnogi od vas, ovdje ovaj spike je krenuo jako dolje, odustali ste od gledanja videa koji vam je mogao zaraditi lijepe lijepe novce samo zato jer sam točno u toj sekundi rekao ljudima da bi mi puno značilo da daju jedan like podrške ovom kanalu, da zaprate ovaj kanal i da tako nagrade trud. To je jedan od razloga zašto niste zaradili novac. Kripto istraga nekad potrošim 10, 15 20 sati 5 dana da bi pronašao neki projekt da bi ga izanalizirao i onda ljudi izađu u trećoj minuti, drugoj minuti, u 50 sekundi samo zato jer sam ja rekao da mi jedan like puno znači. Tako da eto, izašli ste iz videa, niste zaradili novce puta 3. Su uzeli svi oni koji su vidjeli video odmah. To su članovi kanala. Video su vidjeli kasnije i ostali. Oni su mogli uzeti puta dva od trenutka kad je video postao public tako da i ovaj video će nekoliko sati biti vidljiv isključivo u sučelju za članove to je moja nagrada svima koji su se odlučili pretplatiti na ovaj kanal na način da se i učlane i tako podrže razvoj ovog kanala i kad god imam kripto istragu nekoliko sati video će biti vidljiv isključivo i samo njima a tada postaje public tako da ako niste član a sad se na primjer učlanite kad odete u sučelje za članove tamo vi neće biti niti jedan video, zato jer to su učenje služi samo da članovi nekoliko sati vide o čemu se radi, koji je to projekt, što sam to iskopao i tako dalje. Ovako, na projektu VATRANI zaradili smo svi lijepe novce, ja ću sada nakon ovog videa krenuti u jednu laganu prodaju projekta VATRANI, neću prodati sve, dio ću zadržati, naravno, pokupit ću neki profit i onda ću taj profit preusmjeriti u ovaj projekt koji ću vam sada pokazati. Moj cilj na ovom projektu nije puta 2, puta 3, puta 5. Moj cilj je ovdje nekih 50-60% profita uzeti i u ovom videu ću vam pokazati naravno zašto vjerujem da bi to na ovom projektu mogao ostvariti. Vas pozivam od srca. Iako ste vjerojatno većina vas izašli jer je mnoge živciralo ono kad kažem da ćete s jednim lajkom podržati razvoj ovog kanala, vas koji ste preživjeli do ovog dijela videa pozvaću vas od srca da, sve što ću vam reći shvatite isključivo kao moje vlastito mišljenje. Ovo nije financijski savjet, ovo nije kripto savjet, ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Jednostavno, vi morate prije bilo kojeg ulaganja u kriptovalute u ovom svijetu napraviti vaš vlastiti research, pogledati dobre loše, pozitivne, negativne aspekte svakog projekta i onda vi odvagnuti i donijete odluku da li želite uložiti novac u neki projekt. Ja ću vam sad u ovom videu pokazati zašto ću prodati dio na Vatreni i zašto ću taj novac usmjeriti u ovaj projekt i zašto vjerujem da na njemu mogu uzeti neke profite. Ovako, vi koji ćete gledati ovaj video možda malo kasnije, čisto da znate u buduće, možete se učlaniti u kanal tu dolje i svaki put ćete imati informaciju, međutim jako važno je i vi i stari i novi da uključite dolje to zvonce, vam je negdje imate jedno zvonce i onda ćete kad objavim bilo koji video uvijek dobiti informaciju i dobiti novost. E sad ću vam pokazati o kojem projektu se radi. U onom prošlom videu kad sam došao do trenutka o kojem projektu se radi, odmah je bio pad gledanja jer ljudi su mislili ok, sad ja znam o čemu se radi i sad ću dalje raditi svoj vlastiti research bez da pogledam što to jure misli, koji su to jurine pozitivne, negativne strane i zašto će on uložiti novac u ovaj projekt. I onda ste mnogi izašli, na kraju niste uložili u projekt. Tako da uvijek pogledajte kripto istragu do kraja, tako da eto od srca. Ovako, ispred mene je... Uzeli smo lijepe novce na projektu Vatreni i uzeli smo novac na projektu od Argentine. To sam vam isto pokazao nedavno i opet sam kopao po fan projektima i nađem jedan koji mi izgleda onako bullish, izgleda jako dobro i mislim da će se ovdje puno toga moći napraviti. Radi se o fan tokenu nogometne reprezentacije uh, Italije. Sad ću vam pokazati što se tu događalo, kakva mu je putanja, gdje se sada nalazi i zašto mislim da je ovo dobar trenutak, dobra cijena i da ću možda ne danas, sutra, možda ne u dva dana ali sigurno u jedno dogledno vrijeme novac koji stavim da ću na njemu napraviti 50% profita. Sad mu je cijena tu negdje oko 1,40 nešto, 1,45 tu negdje pleše. Bio je na 3,20. Ovo je jako zanimljiv podatak iz razloga jer prije nekoliko mjeseci oko 150 tisuća tokena je bio pre po cijeni od 2 dolara. Od 2 dolara i kad je, kad je on izašao na Jednostavno, neko vrijeme su ljudi bili gore u lijepim plusavima, izgubili su živce, izgubili su volju, mislili su da je to to, da od toga nema ništa i onda tamo znači je krenula jedna lijepa prodaja, cijena mu je pala drastično znači na 1.70, opet se tu trgnuo neki 50-60% profita, svi ovi ljudi koji su ovdje ulagali pokupili su lijepe profite, ovdje kad kažem lijepi profiti, lijepi profiti su zaista uzet 50-60% i onda opet velika agresivna rasprodaja i danas smo tu gdje jesmo, svjetsko je prvenstvo bez Italije, Italija ne igra na svjetskom prvenstvu, a jednostavno njihov token je doslovno mrtav. Ono što vam želim pokazati, što je jako bitno da znate kod navika Talijana i zašto ja vjerujem da će ovdje novac tek krenuti, trpati se u ovaj projekt je sljedeći podatak. Kad pogledamo Znači koliki je market cap trenutno ovaj podatak koji sam uspio iskopati, ne znam točno koliko je relevantan, koliko je točan, uglavnom 1,4 miliona dolara je tek market cap ovog projekta. Zapamtite ovo, 1,4 milijon dolara je trenutno unutra i želim vam pokazati je pet drugih projekata u Italiji, koliko ukupno novca, koliko je market cap drugih u drugim projektima i što možemo očekivati kad Italijani krenu uh, okrećati se lagano ovom projektu, kad Italijani vide čekaj malo čovječe, pa mi nismo vidjeli naš token od reprezentacije, nismo ga pratili jer ne pratimo reprezentaciju, nije na svjetskom prvenstvu, fokus je na nekim drugim stvarima, Pogledajte ovo AC Milan 10,7 miliona dolara market cap Lazio 43 znači tamo imamo 10,7 to je koliko 60 milijuna dolara market cap ukupno. Onda imamo Roma 6 milijuna, znači ukupno 66 milijuna. Onda imamo Juventus 10, znači 77 milijuna i Inter 6, znači 83 84 milijuna dolara ukupno. U samo nekoliko projekata mi pričamo o iznosu koji ide prema 100 milijuna dolara koji su Italijani utrpali market cap u pet nogometnih klubova fan tokene i sada imamo jedan vrhunski, za sve njih vrhunski, vrhunski buy opportunity, međutim o reprezentaciji trenutno nitko ne priča, jer su talijani ljuti, razočarani na svoju reprezentaciju, bijesni, zato jer reprezentacija nije na svjetskom prvenstvu, svjetski prvaci, europski prvaci, zamislite vi koje je to poniženje jednom ponosnom talijanu da njegova reprezentacija danas, kad svi igraju, kad neke tamo reprezentacije Afričke sa Bliskog Istoka koji su za njih svjetlosnim godinama daleko igraju neke zapašene uloge, zabijaju neke golove i ti moraš u Italiji zemlji koja imaš koliko preko 70 milijuna stanovnika gledati to Svjetsko prvenstvo bez svoje reprezentacije. I tebe boli briga ili cijena o ovome tokenu 1,40, 1,60 ili 1,80 ti si razočaran. Međutim, ovo je za nas dobra prilika, to je moje osobno mišljenje, hvatati na ovom jednome dnu, doslovno na jednome dnu ovaj projekt koji recimo, koji recimo već lijepo danima pliva dolje na dnu i ja ću ga osobno hvatati jer vjerujem, jer vjerujem kad ovo prođe, svjetsko prvenstvo će proći, dolazi Liga nacija, dolaze kvalifikacije razno razne za svjetsko, za Europsko prvenstvo, sve živo i neživo, Italija će opet biti u fokusu, relativno mlad projekt, mali market cap i vjerujem da će se ovdje napraviti lijepe i velike stvari. Ovaj projekt se isto može kupiti na Gate IO ista mjenjačnica na koje token vatrani. Vi koji nemate GTO stavit ću vam link u opisu ovoga videa. Imate link ako želite napraviti nalog na mjenjačnici GTO. Ja sam ovdje e, iskopao taj podatak, znači e, pokazivanje, samo sekundu. Evo, to je bilo u člancima tada početkom ove, početkom ove godine kad je krenuo projekat, znači e, po 2 eura znači, su se u pre davali ovi tokeni, tako da svakako svi oni koji su još uvijek u projektu, koji su long term, koji su dugoročno vjerovali u ovaj projekt i kupili su ga po 2 po eura, 2 dolara, oni su sada u lijepom minusu i njima nema smisla niti prodavati ako su još unutra ovaj projekat jer jednostavno u minusu su i oni moraju čekati do 2 dolara. Moj neki cilj je sa ovih 1.40 možda već na 2 dolara prodavati. 2, tu negdje postavit ću si buy, ovaj sell ordere i jednom kad se dogodi u nekoj bliskoj budućnosti, to može biti za 20 dana, može biti za mjesec, mjesec i po kad krene ta nova navala, taj novi val, jednostavno, jednostavno moj sell order će tamo čekati jednu lijepu prodaju koji će mi vjerujem donijeti jedan lijepi jedan lijepi prihod. Ovakva ulaganja, nemojte da vam budu all in ulaganja, neka uvijek budu u onoj rubrici od do 10% nekih nazovimo ih rizičnih ulaganja. Uvijek pokupite profit, kad napravite profit 20, 50, 70%, 1 dolar, to je neko moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, vi ćete za sebe uvijek donositi odluke da li želite čekati da ide to the moon ili ćete biti zadovoljni sa 50, 60% profita. Na meni je, na meni je da svi vama koji ste članovi kanala, iskopam, pronađem ovakve i slične projekte i da, vam, da vam ih pokažem i da svi zajedno pogledamo, pronjuškamo, možemo li tu nešto zaraditi u konačnici, zbog toga smo svi zajedno u ovom kripto svijetu. ako vas ovaj projekt ne zanima, došli ste do ovoga dijela videa, a zanima vas koji su to moji argumenti, zašto mislim da će token vatreni ići i preko 1 dolar i zašto token vatreni još ima puno toga ispričati, pogledajte i ostala videa na tu temu ovdje na kanalu i mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Veliki pozdrav!